Siguran sam da su mnogi gledatelji primijetili zadnjih mjeseci, pa čak i ovih godina, kada se korigira cijena goriva, znači dizela i benzina, i ako ide prema gore, kada poskupljuje, onda imate na portalima uskličnik, poskupljuje gorivo, strašna drama velika, a kad se smanji, makar i simbolično ponekad, onda samo kaže promjena cijena goriva. Promjena cijene goriva. Dakle, u jednom slučaju imamo dramu veliku, a kada je sniženje, nema nekog uskličnika i nekog veselja, velike euforije, nego jednostavna konstatacija, cijena goriva se snizila, ali u naslovu nemate se snizila, se mijenja. Kad je bolje, ona se mijenja, kad je loše, onda je potop. Ono što je interesantno nekod oporbe čuti, kad su prije bijelih lista takozvanih, onda su ih zazivali, neki se protivili, danas su im dobre, sad zazivaju crne liste, ne mislim da je to loše. Kad dođu crne liste, vjerojatno ni one neće valjati i zaboravit će zapravo da su ih u jednom trenutku izazivali. Ono što je ključno ovdje primijetiti, ja bolje građani primijete, da oporba ne nudi niti jednu konkretnu mjeru. Niti jednu konkretnu mjeru. Njima što god da vlada napravi, neće odgovarati. A ovdje moram naglasiti da je vlada stvarno sa cijelim nizom mjera itekako pomogla i hrvatskom gospodarstvu i hrvatskom malom čovjeku. A ono što sam rekao i u raspravi u Hrvatskom saboru, imam dojam da oporba kao da zaziva ekonomsku katastrofu, kao da zaziva poskupljenje cijena. Pa čak ću primijetiti, evo, od prije 5 dana u svim medijima imamo predpotopne informacije, Armagedon će, cijene će poskupjeti, ne daj Bože. Ali imamo pričekati koji dan da vidimo hoće li tog potopa biti. A tko najviše to pumpa? Pumpaju oni mediji koji su jako skloni oporbenjacima, poput ovoga koji je upravo govorio, ali i onima kojima ne odgovara sve ono što radi Vlada Republike Hrvatske. Situacija nije jednostavna, nije laka. Međutim, Vlada Republike Hrvatske je stvarno sa nizom mjera i djelovanja uspjela makar djelimično pobijediti ovu jednu golemu inflaciju s kojom smo suočeni. Evo da vas odmah demantiram, u prosincu RTL sa podnaslovom Dobre vijesti, RTL doznaje nove cijene, od utorka značajnije i jeftinije, što ste govorili. Od danas gledam samo RTL. E, tako je treba. Dakle, ima izuzetaka na obitelj. Okej, ja sam samo. Dobro, jedan jedan i HRT no. Okej, ali okej, naravno, ima izuzetaka, naravno, ali složite se da ovo je ipak pravilo. No news, good news, sami znate za to, nažalost. Jeste li da možete samo reći, vi ste vjerojatno rad uzeti dosta intenzivnu analizu, medija, kojom ste se metodologijom koristili, koliko ste ovu plaći? Zapasali, što ste točno istraživali, brojali naslove, analizirali sadržaje? Ja ne želim sada niti jedan medij ovdje izdvojiti, jer nije fair da bilo koga izdvojim. Ako je... Upravo sve medije. Dakle, gledajte ovako, nije ovo priča protiv medija, nego ovo što ja govorim, ja želim da bude kao društvo bolje. I ponekad, kao što političari mogu pogriješiti mediji, i toga moramo biti svjesni. I onda, ako ne budemo svi zajedno bili svjesni da griješimo, da pravimo pogreške, nećemo ići naprijed. Ja sada mogu vam kasnije u ofu i reći ovo naslov koji sam prije minut pogledao, pa sam vidio korekcija cijene goriva, a isti taj portal, pokazat ću vam link, znači gdje, kad je bilo poskupljenje, bilo sa uskličnikom, bio je ono breaking news, znači udar na vijest. Tako, je li to reprezentativan uzorak? Da, jako reprezentativan, se radi na čitavnim portalima u Hrvatskoj. Mislim, sad govorimo o dva naslova. Ne govorim o dva. U periodu od koliko mjeseci. A tek nam malo više metodologije. Dakle, okej. Okay. Moja metodologija je ovdje stvarno skromna, ali ako ovaj prilog ide uživo ili ako vi ovo pustite u prilogu, siguran sam da će građani uočiti ovo o čemu ja govorim. Siguran sam. Ali ako hoćete, ja ću se malo potruditi pa ću vam pokazati, evo, naću vam sigurno 10 naslova koje govore u korist ove moje teze i jako rijetko ili gotovo nemoguće su pravi. 20 naslova koji ne govore u korist. Neće biti, bit će... Rekao kolega SRTL-a, hoćete li se onda ispričati mediji? Pa, ponovit ću, naravno što se ispričao ako sam pogriješio, ali nisam pogriješio, nažalost. Nažalost nisam pogriješio, ali evo, volio bi da i ova moja intervencija bude na korist svih nas zajedno. Ne mislim da treba sačekati najbolje koji dan da vidimo kako će stvarno se promijeniti te cijene, hoće li biti. Nije li kasno reagirati kad se već dogodi? Ma ne, vlada je reagirala, već 100 puta najavila nove mjere, evo, ide novi paket mjera.
Mislim da kolega koji malo prije govorio i svi ostali kolege u oporbi, kao da, i meni je logično da ne trebaju uvijek hvaliti vladajuće, ali ako je nešto logično, onda u njem trenutku kažeš u redu je. Mi smo imali primjer u ovom Hrvatskom saboru, našem Hrvatskom saboru, u ovom sazivu, da je oporba čak i glasovala protiv onoga u što ne vjeruje. Sjetimo se Ukrajine, obuke ukrajinskih vojnika. Tako da i ovdje u jednom trenutku i oni vide da mjere postoje i znaju da je situacija teška, a kritiziraju previše. Neka kritiziraju, opora mora postojati, ali vlada stvarno u datim okolnostima radi jedan golemi napredak, progres, kako god hoćete, može li bolje, uvijek može. Naravno. Kako onda objašnjavate to da Hrvatska je u top 5, čak i nije u top 3 države po stopi inflacije u EU? Čuo sam tu izjavu negdje u medijima, međutim čuo sam i drugačije izvještaje, čuo sam da Hrvatska nije, da ima zapravo u prosincu, je imala i u siječnju, ne znam, bila je u donjoj polovici po stopama. Ne, nije, pa kako po Eurostatovim podacima stopa inflacije... Čuo sam i tu, a čuo sam i druga istraživanja, evo dopustite mi par minuta da se pripremim pa ću reći gdje su ta istraživanja. Ako gledamo strukturu inflacije, vidimo da, dakle, ovaj podatak nekih 12% u 12. mjesecu, to je prosjek, u taj prosjek ulazi i cijena novog automobila kojeg je kupio i cijena pernice za veš i cijena drugih stvari. Međutim, najsiromašnije države najviše troše na osnovne prehrambene proizvode i na energetiku. Tu je stopa inflacije negdje između 20 i 25%. Složit ću se da je... Pa šta vam je dobro? Što se tiče cijene energenata, u Hrvatskoj su one zamrznute, barem što se tiče cijene plina i cijene struje i za građanstvo i za poduzetništvo. I to je jako bitno naglasiti. Što se tiče cijene goriva za automobile, ona je prepuštena tržištu, osim onog dijela što je država mogla intervenirati, a radi se o maržama na cijenu. I država je tu napravila maksimalno koliko je mogla, čak sjetimo se u nekom periodu je kada su cijene nekontrolirale na svjetskom tržištu i blokirala rast cijena, što nije praksa gotovo nigdje u svijetu. Dakle, napravili smo ono što gotovo nigdje u svijetu. I jako bitna stvar da ljudi moraju shvatiti, treba stalno ponavljati, ova situacija u kojoj se mi nalazimo, ona je prije svega rezultat jedne globalne krize uzrokovane agresijom Rusije na Ukrajinu. Snalazi se Hrvatska tu dobro? Ja ću reći među boljima. Znači, mi smo tu među boljima. Ja sam mali sustav koji ima dobar menadžment. Je li idealno? Nije. Kad će ova situacija proći? Proći će kada globalno završi. U međuvremenu ja smatram da sve ove mjere koje Vlada Republike Hrvatske radi, da su najbolje što se u ovom trenutku može napraviti. Može li neke finese biti još drugačije? Vjerojatno mogu. Vi mislite da onda nije mudro, što recimo dio oporbe predlaže, vi tvrdite da oporba ništa ne predlaže, da se ide na povećanje osnovice plaće i smanjenje neoporezivog dijela plaće, kako bi upravo najsiromašnijim dijelovima društva na kraju mjeseca ostajalo više. Ako ste pratili poreznu reformu u nekoliko valova, znate da je upravo to bio jedan od puteva koji je držala i ova vlada, u trenutku s tim usporila. Dakle, povećavalo se porezno rasterećenje kako bi ljudima na kraju mjeseca, pogotovo najsiromašnijima, ostajalo najviše. Što je u tome loše kao prijedlogu, zato je vi tvrdite da ga opak uopće ne predlaže, već je to predložio SDP. Sami ste rekli, vladajuća većina kroz ovih 6 godina vođenja naše države Hrvatske je u nekoliko navrata rasterećivala građane porezno. U nekoliko navrata. I siguran sam da će to biti isto jedna mjera koja će u dogledno vrijeme doći. Dakle, to je samo jedna mjera u sustavu mjera djelovanja koja se može napraviti, ali naglasit ću, stotine drugih mjera svakodnevno ide novi paket pomoći građanima Hrvatske, onima koji su najugroženiji, tako da u ovom smislu, uglavnom, sve ono što predlaže oporba je kataklizmičko, odnosno bez konkretnog rješenja, a često nema ni osnove u proračunu. Ali, da rezimiram, nije idealno, postoje finese gdje bi se moglo još poboljšati, ali ono što je danas Vlada Republike Hrvatske napravila, odnosno radi ovih tjedana i mjeseci i godina, ja mislim da ne postoji ili da je pri samom vrhu borbe protiv recesije, odnosno protiv inflacije u Europi. Jeste li vi što kažete na videu s obveznicama, jeste li se zapisali? Dobro ste mi podsjetili, evo danas ću makar simbolično uzeti paket na onaj najminimalniji, mislim da se radi o 500 eura. Nisam još stigao, mislim da još nije kasno danas, do 8 sati sam čuo. Priča se da su neki ministri po 10 tisuća.
Ja nemam 10.000, možete življenje skromna, ali ja sam rekao, ovo je jako dobra stvar, treba podržati i drago mi je na koncu da i oporba, evo, kaže da je to dobro. Evo, to je onaj pravi put. To je pravi put. Imali smo prvo s ovog mjesta gdje je oporba govorila to ne valja, to je gledanje, i sad jedino šute, pa čak i oni sami kupuju obveznice. Dakle, kad je nešto dobro, ljudi podržaju. Znate za nekoga od njih? Ne znam, nisam istraživao, ali vidim promjenu retorike. Ali vidjet ćemo, imamo svih kartica, bit će interesantno, evo proučite kroz koji tjedan. Da, milijardu smo već prošli, dakle možda ste zakasnili. Pa, Bogu hvala, evo, ako jesam, nek je sve zlo u tome, ali stvarno, mislim da je to dobra stvar, ali nisam stigao, jer moja investicija je bila simbolične naravi, a ne financijske. Hvala. Hvala lijepo.